Predsjednik udruženja građana Sinovi Mahale Dževad Pašić kaže da su na ideju izgradnje spomen sobe došli prije nekoliko godina kada su napravili spomen česmu u sjećanje na šehide Donje Mahale. Već su tada, kako navodi Pašić, bili odlučni u budućnosti realizovati projekat spomen sobe. Kako tvrdi, ista će obuhvatiti sjećanje na sva ratna dešavanja koja su se desila u Mostaru. U ovoj spomen sobi neće biti nijedna slika pojedinca. Da ne bude zašto ovaj, zašto ne. Znači, bit će slike boraca, šehida, ljudi koji su ovdje bili, koji su proveli ovdje rat, koji su branili ovu Mahalu, ovaj grad Mostar. Na taj način želimo da im odamo počast za sve ono što su radili, što su dali svoje najcjenije, svoj život, da bi mi danas bili ovdje. Pašić je kazao da će se u prostorijama spomen sobe održavati časovi historije, kao i to da će se puštati filmovi ratne tematike. Također je iskoristio priliku zahvaliti se svima koji su pomogli u realizaciji projekta, čija je vrijednost procijenjena na oko 40.000 konvertibilnih maraka. Mi nećemo na ovome stati, mi imamo još uz ovaj projekat još neki manji projekata koji ćemo, ako boda, nadam se da vidi svjetlo dana. Mi planiramo u nekom periodu da ovo se otvori. Da li će to nije do nas, da udruženja nije, kažem, fali 5 do 7 hiljada maraka. Evo, upravo smo ovih zadnjih dana obavili razgovore s nekim ljudima koji nam mogu pomoći. Da li će naći način da nam pomognu, vidjet ćemo. Prema riječima Pašića, spomen soba služit će kao podsjetnik i opomena mlađim naraštajima na sve ono što rat može učiniti. Eksponate su već prikupili, ističe Pašić, i hronološki će ih poredati onako kako se rat odvijao.